Dobro. Pomolimo se. Svemogući vjekovječni Bože, Ti si bezgrešnu djevicu Mariju, majku svoga sina. Pomazanika njegova. Riječ Gospodnja. Dragi Marijini hodočasnici, draga braćo i sestre, pozdravljam vas sve i želim vam dobrodošlicu u svetu nazivaju i kraljicom Jadrana, pa stoga molimo za stradale pomorce, kao i za sve obitelji koje su životom vezane uz more, hodočasnike, kao i za dobročinitelje crkve i samostana. S tim mislima, u sabranosti, pobožnosti i zahvalnosti, uđimo u ovo eukaristijsko slavlje. I na zemlji mir ljudima dobre volje. Kamenje na nebu. Gle, zmaj velik, ognjen, sa 7 glava i 10 rogova. Kako je sad?